se poslužite Bonfanti kavom i ostanite ovdje uz nas, kasnije ćemo ići unutra. Uživajte uz dobre vibre na ovaj lijep sunčani dan. Formalno svaki 10 godina se pojavi neka inicijativa koja ponovno pokreće list i stvari u tome što ove godine to smo mi. Lov nekada je bio mjesečnik, magazin, prodavao se, uglavnom i cijena je bila oko 5 kuna, bio je tiskan cijelo vrijeme u crno-bijeloj boji i sa debljim stranicama. Ono što smo mi zamislili, da lov ove generacije bude novina svaka 2 tjedna i dijelit će se besplatno. Znači, tu automatski smo mi eliminirali jedan oblik financiranja. Mi planiramo također da te novine postanu, plan je brendirati ih, da one nakon 10-ak brojeva koje izađe da krene sa nekim plusom u kojem ćemo mi popratnim događanjima dići još na jedan viši nivo. Mi smo jako velik broj udruga do sada razgovarali, planiramo još sa udrugama svima u Brodu, u športskim klubovima razgovarati kako bi se uključili, kako bi mi sve ujedinili i nešto napravili u gradu. Lov je uvijek imao neke akcije, uvijek je zalobirao za nešto, uvijek je to bilo lobiranje za mlade, tako ćemo i nastaviti. Subota, 10 sati, ovdje tekstovi idu na mail koji ne može doći, formiramo redakciju da možemo objaviti da imamo redakciju. To onaj ko se hoće uključiti u organizaciju kampanje, fotkanje, bilo šta vezano za kampanju, treba će nam fotkat, plan je s ovim logotipima, fotkat ljude, fotkat udruge kako bi napravili fotoizložbu. Uglavnom, ko se hoće uključiti u kampanju, normalno da može, sada dole možemo popričati na koji način, kako, što, gdje, ko je ko u školi, ko može prije, ko može poslije škole, da li može, ako ne može, nema problema. Znači bilo kako, ako može, recimo tu subotu, sigurno bi trebalo, znači poslije 10 sati ovdje imamo sastanak, formiramo i iza 10 sati idemo ravno tamo to organizirati, to će raditi oko 1 sat.